Stanite na tren. Ispričat ću vam o tragediji za koju teško pronalazim riječi. O tragediji koja se događa ovdje i sada, a koju nitko ne primjećuje. Sve se dogodilo u sekundi. Tako brzo i neočekivano. Vratio se s ručka, a onda odjednom postao dezorijentiran. Vrtio se u krug. Počeo se gušiti. A zatim grčiti. Nisam znala kako da mu pomognem. Njegova prekrasna tamno smeđa glava je klonula i spuštala se sve niže i niže. Gubio je ravnotežu i snagu. Svjedočila sam njegovoj patnji. Nisam vjerovala da je kraj. A bio je. U jednom smo trenutku nas dvoje tu, sretni. U drugom ga više nema. Ostala sam sama. A taman smo savili gnjezdo, skrasili se, visoko gore, u planinama promine, daleko od svih, odhranili mališane. Bili smo jedno drugom vjetar u leđa, davali smo si krila. On je obožavao letjeti. Bio je tako graciozan, a njegov oštar pogled je tjerao strah u kosti. A sada... Sada je gotovo. Ne znam kako ću dalje. Došli su neki ljudi i odnijeli ga zauvijek. Tada sam ga zadnji put vidjela. Izgledao je neprirodno, zastrašujuće, izmučeno. Slika koju nikada neću zaboraviti. Kolateralna žrtva. Tako su ga ti ljudi nazvali. Veliki lovac je postao slučajna lovina. Nije imao prirodnih neprijatelja. Uspješno je bježao krivolovcima, a onda se na kraju otrovao. Ostavili su mamce u kojima je bio karbofuran. Otrov zabranjen desetljećima. Ljudi ga koriste jer pokušavaju ubiti štetočine. Tako oni vide naš prirodni svijet. Kao štetočine. Kažu da nas u Hrvatskoj ima do 30 parova. A jednom kada izgubimo partnera, zauvijek ostajemo sami. Ipak, ne leti svaka ptica svome jatu. On, jedan jedini, je bio moje jato. Ovdje ptice ne umiru pjevajući. Ovdje ptice umiru gušeći se od otrova, ako imaju sreće pa prežive krivolov i druge opasnosti. I nas nekoliko koji smo ostali, svaki dan strahujemo i pitamo se, jesmo li mi sljedeći? Jesam li ja sljedeća? To je sve što sam vam htjela ispričati. Jednu surovu sudbinu mog životnog partnera koji je uginuo od otrova. Jednu surovu sudbinu surog orla. Suri orlovi su strogo zaštićena vrsta. Odrasle teritorijalne ptice nakon stradavanja starog partnera sve rijeđe nalaze novog, što posljedično može dovesti do lokalnog izumiranja vrste. Iako suri orao nema puno prirodnih neprijatelja, nezakonite ljudske aktivnosti, poput krivolova i trovanja, dovode ga na rub izumiranja. Trovanje je neselektivna metoda koja može naštetiti većem broju vrsta istovremeno. Životinja kad se otruje, umire u mukama. Zaustavimo zločine protiv divljih vrsta.
WWF, Svjetska organizacija za zaštitu prirode, radi na suzbijanju ovakvih zločina. Za ostale audiodrame i više informacija posjetite www.adria.org.